Borba koju prolaze mališani oboljeli od raka, ali i njihove porodice, mukotrpna je, teška i duga. Nerijetko nakon izlječenja prisutne su i brojne posljedice samog liječenja s kojima se moraju nositi. Liječenje je zahtjevno i kompleksno. Veliki teret, prema riječima Atife Buldić-Bešić iz Udruženja Srce za djecu oboljelu od raka, nose roditelji. 19 djece u procesu liječenja trenutno je na području našeg kantona. Pozitivna stvar u cijelom procesu, prema riječima naše sagovornice, jeste da pacijenti imaju dobru zdravstvenu njegu. Nama roditeljima je, vjerujte, najteže taj osjećaj bespomoćnosti, da mi možemo do jedne određene granice urati nešto za svoje dijete, međutim sve ostalo je nekako u rukama drugih i u rukama neke više sile, da tako kažem, zavisno od toga ko u šta vjeruje. A naravno, ono što je zaista pozitivno, ja moram istaći i kao majka i kao neko iz udruženja, da imamo odlične ljekarske timove, odličan ljekarski tim na dječjem odjeljenju za onkologiju ovdje u Tuzli, i što se tiče te strane, u potpunosti smo jeli i osigurani i sigurni. Zlatni septembar, čiji je simbol zlata vrpca, označava borbu protiv dječjeg raka. Udruženje Srce za djecu obilježavanje ovog mjeseca započelo je na simboličan način. Osvjetljene su značajne građevine u Tuzli, Sarajevu, Mostaru i Bihaću. Dalje nastavljamo sa svojim aktivnostima upravo u ovim gradovima i u Zenici, gdje ćemo postaviti svoje infopultove, gdje ćemo građani imati priliku da se informišu o tome šta je to dječji rak, s kojim problemima se susreću naša djeca i naše porodice, šta oni kao pojedinci i kao dio društvene zajednice mogu uraditi, na koji način mogu biti u stvari podrška. Evo, već mogu najaviti da ćemo u Tuzli biti 19. septembra na Trgu Slobode. Mnogi gradovi dočekali su Zlatni septembar i spremno ga obilježile na najljepši način. Zgrada kantonalne privredne komore Tuzla u zlatnim je bojama. Cilj Zlatnog septembra jeste da se podigne svijest o svim aspektima borbe sa dječjim rakom, kako u periodu boravka u bolnici, tako i o periodu povratka u matičnu sredinu nakon liječenja. Činjenica da troje od četvero djece pobjedi u borbi protiv raka dovoljno govori sama za sebe. Za četvrtu porodicu dogodi se nezamislivo, poručili su iz Udruženja Srce za djecu. Tuzlanski kanton vodeći je po broju oboljele djece u federaciji. Na godišnjem nivou oko 12 do 15 je novootkrivenih slučajeva.